Kad pogledaš sad malo unatrag na taj period, na Austriju, Njemačku, nekako puno se toga izdogađalo. Što smatraš nekakvim ključnim trenutkom u svojoj karijeri, nečim što te dovelo baš do ovoga gdje si sad, možda nekakvim ključnim potezom? Pa ne bi sad istaknuo jedan ključni potez, ali općenito mogu reći da nisam nikad preskakao stepenicu. Prije nego što sam otišao u Augsburg sam imao ponude od većih klubova, od Bayerna, od Ajaxa. To sa 12 godina, naravno da zvuči sve wow, ali sam opet nekako bio neutralan u glavi i nije mi to nekako ponijelo da kažem joj Bayern zove, moram u Bayern. Nego sam stvarno nekako tad već zreo, znao razmišljati i zato odlučio na primjer Augsburg. Onda poslije Augsburga otišao u Rijeku, a isto sam imao, ajmo reći, ponude od boljih klubova. I isto sad iz Rijeke kad sam otišao u Union u Belgiju je isto bilo boljih ponuda, ali sam nekako odabrao uvijek za sebe najbolje i do sad sam pogodio sa svakim transferom, tako da nek ostane tako. Apsolutno, korak po korak. Kako se dogodila ta priča s Rijekom? Kako si rekao, bilo je tu boljih ponuda i financijski, bilo je i zvučnijih imena, na kraju ipak Kvarner. Pa imao sam nekako, uvijek sam slušao na sebi i na svoj neki osjećaj. I kad sam stigao, to je bila utakmica Dinamo Rijeka igrala sezonu prije nego što sam stigao i gledao sam utakmicu, popričao malo sa trenerom Jakerom i sa Đaletom i nekako sam imao jako dobar osjećaj i sjeo sam u auto nazad i odmah sam rekao to je to. Mislim, išao sam još na 2-3 razgovora od drugog kluba, ali sam već u glavi bio posložen i orijentiran da ću doći u Rijeku i tako je bilo.